Sandra, još sani, još pustim lopti, bit će dobro. Sandra, još sani. Opa! Sad kao? Joj! A sere, žate! Ja te... Hvala, brate, hvala, brate, poklona, brate. Da, sad ti poklon, brate. Hvala, brate. Super sam spominjala, znači ne. Jeste, vidi. Zdravo, Giliptero, dobro dođe. O, kakav doček, hvala svima. Jasno, sve okej, ljudi, neću da pričam sad ništa. E, do jaja. Kome? Nisam se. Ljudi, vidite čovjeka. Živ sam, brate, sve top. Dobro došli, hvala, bolje ostašli. Top ste svi, brate, da znate. Hvala, brate moj. Sve vas podržavam. Vrdaša nazad. Ti došao na rođendan pa pali. Samo da ispoštujem terzu. E, dođi, brate, opet, brate. Drugi put. E, ponosan ti novo da izvršiš, brate. Sad sam rekao. Ukinite patike. Sad sam rekao. Mateja, a ja rekao, mogu si još danas bar zbog rođendana. Ajmo unutra. Sve dobro. Ne, nema stav sa sve. E, dakle, pitanje se dobro. Aj, treći put. Šta gada se ljudi? Ste mi dobri? Teza, nije teo večeras da pokvari ulazak pa je došao vama na vrata. Se luda. Najluđa. Najjača je bre na svetu. Kome se nisam javio? Čovani. Kako je to biti? Dobro. Gdje si, Mateja, kako si? Dobre, dobre. Ide na bolje. Ćao. Evo ga Mateja, ćao. Kroz ogledalo vidim Mateju, jer ako volutinerom je stvarno. Dobre. Mateja. Kome se...